Znači, noćni vlak iz Sankt Peterburga za Moskvu. Ekskluzivno mjesto, jedno. Evo, to je za usporedbu s našim željeznicama. Ima ormar. Ima privatni WC. Mislim, WC je umivaonik s ručnicima čistim. Nevjerojatno. Televiziju. I to te dočeka kad uđeš. Nevjerojatno. Sve tako čisto, tako uredno. Tu je još jedan krevet, ako zatreba. I krenuli smo. Za Moskvu. Vrlo udoban krevet. Zapravo tu je krevet. Ovo je za sjedit.